U sklopu dječjeg festivala Malik dan je u petak su za djecu nastupili glumci gradskog kazališta Joza Ivakić i Nova scena iz Vinkovaca. U atriju muzeja Brodskog Posavlja prikazali su predstavu Grozdana na zrnu papra. Adaptacija priče Kraljevine na zrnu graška, međutim, koja je isto jako zanimljiva, međutim ova je napravljena na jedan moderniji način, humorističniji, i volim reći da je to predstava ne samo za djecu nego i za odraste. U stvari je super, prate i oni od 3 godine i oni do 73, zaista odu oduševljeni, zato kažem što je puna humora, puna je glazbe i jako je zanimljiva, bez obzira što traje malo duže od sat vremena. Znači, djeca i onog malog uzrasta je prate sa velikim zanimanjem. Radnja predstave prati Kraljevića koji po cijelom svijetu traži svoju kraljevnu. Ali pravu pravcatu ne bilo kako. Cijeli svijet je obišao i nije ju našao. I onda jedne olujne noći ona dolazi u dvorac. Naravno, kako će oni saznati je li to prava pravcata kraljevna, nego tako da je umjesto graška kojeg nemaju jer su ga pojeli, stave zrno papra. I evo sad dalje. Neka publika vidi. Predstava je igrana na otvorenom, što je i bit ovog festivala, pa je stoga ovisila i o vremenu. Međutim, iako je s početkom predstave počela i kiša, to nije omelo male ljubitelje kazališta i njihove roditelje da uživaju. Ne, prošle godine je bilo bolje vrijeme, da, ali dobro, ne smeta nam, nije strašno. Je malo, ali dobro, to ne kvari dječje. Scenu smo postavili, sve je bilo ono, a ne bude oblačno, samo da ne bude kiše. I nažalost, evo, počela nam je i kiša, ali evo, djeca su oduševljena, sjede i uživaju u predstavi. Program Malik dana nastavlja se i sljedeći vikend na istom mjestu s novom predstavom, ovoga puta u izvedbi domaće kazališne družine. Sljedeći petak u istom mjestu, isto vrijeme, Mačak u čizmama, kazališne družine Ivana Brodić-Mažuranić iz Slavonskog Broda.